Ali Šimene, ne brini se, tvoj tata je iz Višnjica, a ti si sa ZP-a. A ZP je degao, iako imate snažan separatistički pokret, a ZP svoju nezavisnost neće dobiti nikada. Neće nikada. Dajte malo to od srca. Neće nikada. Neće nikada. Neće nikada. Priča o Donjem gradu priča je i o Osijeku, kroz jedan urbani narativ. Kako je odrastalo i čime se bavilo nekoliko generacija, sve je ispričano u 6 sati u 3 dijela. Priča prati 30 tema vezanih za Donji grad. Ljudima koji nije iz Donjeg grada čini se to puno, međutim, ovo nije samo priča o Donjem gradu, ovo je priča o svim dijelovima grada i u povijesti, ukupljena povijest i sadašnjost Donjeg grada u povijest i sadašnjost samog Osijeka. Tako da vjerujem da se u njemu neće pronaći samo donjograđani, nego i svi Osjećani. Sva tri dijela će se još koji mjesec prikazivati po raznim lokacijama u gradu, a onda bi trebali biti dostupni za pogledati i na internetu. Zato što je napravljena festivalska verzija o Donjem gradu, jedan film od tih 6 sati je sklopljen u 2 i koji se trenutno šalje po festivalima, i kako postoji mogućnost da bude izabran negdje, onda ne smije postojati film online, tako da odgovor na to pitanje bi bio krajem godine ili početkom nove. Autor Hrvoje Petrović rođen je 1986. godine i odrastao u Donjem gradu, završio je prvu gimnaziju da bi zatim diplomirao povijest i pedagogiju na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Dokumentarni film DGO u 3 dijela, prvo je njegovo autorsko djelo.